Pet setova trajao je dvoboj AO Kosika i Šibenika u 12. kolu prve Hrvatske lige, a meč je sretno otišao na stranu gošći. Mladi osječki sastav u crvenim majicama nije se najbolje snašao na početku utakmice i Šibenčanke su to znale iskoristiti i uvjerljivo povele s 1-0 rezultatom 25-14. U drugom setu ipak druga priča i igra iza branica trenera Damira Rukovanjskog. Osječanke su povezale redove, bile puno bolje i s 25-16 izjednačile na 1-1, a onda i povele s 2-1 nakon dobre igre u trećem setu koji je bio do tada najravnopravniji. Završilo je 25-21 za AO Osijek. U četvrtom setu novo izjednačenje i novi pad u igri crvenih. Šibenik dolazi do 2-2, a onda je u petom setu ipak odlučila spretnost i sreća u završnici, jer Šibenčanke su pobjedu ostvarile na razliku 15-13. Žok Osijek pak bio je uspješan na gostovanju kod Drenove, bilo je čistih 3-0 za sastav trenera Marina Rajića. Nakon 12 odigranih kola Žok Osijek je na trećem mjestu, a AUK na 12. U sljedećem 13. kolu u subotu 18. ovog mjeseca igra se gradski derbi dva osječka kluba u dvorani Gradski vrt.